Nakon proslave sudam je splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara je sa svojim suradnicima posjetio nadbiskupski ordinarijat u Splitu, nadbiskupe monsinjora Marina Barišića i Monsinjora Dražena Kutlešu, kako bi im zahvalio za lijepo, duhovno i svečano organiziranu proslavu Svetoga Dujma, zaštitnika grada Splita i Splitsko-Makarske nadbiskupije. Tom prigodom Splitski gradonačelnik zahvalio je ovogodišnjem predvoditelju središnjega slavlja monsignoru Draženu Kutleši na izvrsnoj propovjedi i porukama koje je putem nje uputio. Te mu je kao nasljedniku nadbiskupa Marina Barišića uručio ključeve grada izrazivši nadu u nastavak dobre suradnje nadbiskupije i grada Splita. Nadbiskup Kutleša zahvalio je gradonačelniku na daru i potporu istaknuši da će nastaviti graditi dobre odnose civilne i crkvene vlasti u gradu Splitu na dobrobit svih građana. Naglasio je da crkva autentičnim kršćanskim životom vjernika treba biti savjez društva.